Naziv današnjeg predavanja je Ispeci pa reci. Ok? U žargonu, tako se zove tu na mojoj skripti. I mi se danas bavimo Satijom. Satija je druga jama. To je druga knjiga Yoga Sutri, jama 236, koja kaže: kad se učvrstimo u istini, volja jogija se manifestira. Dakle, kad se učvrstiš u istini, sve što kažeš će se manifestirati. Tvoje riječi postaju toliko potentne da stvarnost počinje reagirati na njih na taj način da one doista postižu rezultate. To je otprilike Patanđali htio reći, a sad ćemo se mi dva sata baviti s time kako je on to rekao i šta je on zapravo s time mislio. Dakle, za početak, govor kao takav je jedna od najljudskih mogućih vještina, reći ćemo tako, jer niko drugi ne govori, više manje, komuniciraju životinje na razne načine i biljke i tako dalje, ali govor kao takav je vrlo, vrlo, vrlo moćan. Pogotovo moćan je, možete inspirirati, možete rastužiti, možete izazvati svakakva stanja unutar tebe i svaka riječ doista jeste bitna. I govor kao takav jednostavno izaziva reakcije i čitava naša komunikacija u krajnjoj liniji je temelj naše zajednice, temelj društva kao takvoga. I riječi imaju izuzetno djelovanje na svijest. Znači, ne samo onako riječi su vjetar. Riječi nisu vjetar. Dakle, mi od kad smo bili mali slušamo riječi su vjetar. Mislim, riječi nisu vjetar. To je suluda ideja. Jer mislim, zašto bismo toliko vjetra koristili tijekom svoga dana? Pobogu, ne. I šta, onda smo odgojeni tako da su riječi vjetar i onda idemo naokolo i brbljamo, i brbljamo, i brbljamo. I izgovorimo što ono bilo 8000 riječi dnevno, ali tako, žene, muškarci mislim da su 2000 riječi, dosta manje. Ali to ih ništa ne opravdava, da se razumijemo, to je samo stvar procesa u mozgu koji je malo drugačiji. Sve okay. Dakle, idemo naokolo i raspravljamo o stvarima o kojima pojma nemamo. To je prvo, tako, malo filozofiramo o životu na razne načine. Usputno procjenjujemo druge ljude, situacije. Onako ovlaš, vidiš tamo nekog i kažeš: ajme, vidi ovog, ovaj ovakav, ovaj, vidi mu se na faci, da je, ne. Da, okej. Okay. To sve radimo i svi se slažemo da to sve radimo, ne? I riječi doista postaju vjetar u smislu da gube težinu, da gube svoju snagu, zato što ih ima užasno puno i više nemaju svoju... Pa što, težinu, snagu, ne primjećuješ ih od silne buke koja je oko tebe. I ono što nam zapravo tu cijelo vrijeme promiče je da su riječi alat za manifestiranje stvarnosti. No, to je potpuno jedna druga tema kojom se bavite tu četvrtkom, to nećemo se previše danas baviti s time. Satija kao takva jama znači disciplina, kontrola, podrazumijeva čistoću govora, čistoću komunikacije, podrazumijeva da je to dobronamjerna istinoljubivost, iskrenost, nelaganje, poštivanje i, by the way, u mislima, riječima i djelima. Ovaj put se nećemo baviti propustom, to ćemo samo pustiti jer je tema malo prevelika, da bi se bavili još i s time. Ne? Ono što je zapravo iznenađenje kod ove jame svima, je da istina mora biti ugodna. Neugodne istine se ne izgovaraju. I tu smo već došli do problema, već vidim, uvijek su rasprave oko toga, kakva se istina izgovara, kakva se istina ne bi trebala izgovarati itd. Vrlo je jasno. Ugodna da, neugodna ne. Pa sad i ti vidiš šta je ugodno, šta je neugodno i do toga ćemo doći. Bez briga, nije to ništa. Mislim, imate more filozofa koji pričaju o tome i mislim, naravno da će ti jedan jogi, jedan Krišnamačarija će ti reći: neka tvoj govor bude sladak i iskren. Ali sladak, prvo je sladak, a onda je iskren. Ne? Ako već imaš nešto za reći, neka to bude dobro i pozitivno. Ne? I iskreno, naravno. Jer šta? Istina iz našeg ego
pogleda nije uvijek ugodna, je li tako? I mislim, šta radimo sa neugodnim istinama? Najprije, šta je istina? Je li tako? To je pitanje broj jedan i tom pitanju ćemo se danas vratiti više puta. Ne? Tvoja istina je samo tvoja istina, je li tako? I znači, na tebi je odluka da li ćeš pustiti vani tu ugodu ili neugodu. Samo na tebi, na nikom drugom. Znači, ti si onaj koji odlučuje o tome. I ako nemaš suosjećanja prema biću koje prima tu tvoju istinu, nazovimo to tako, i ako ona njemu nije ugodna, ti si njega povrijedio. Vrlo direktno, vrlo jasno. I to što ti misliš da si ti u pravu, to je samo tvoje mišljenje. Ti si u pravu, a on pati. Gdje je tu suosjećanje? Tako, gdje je tu ona ahimsa o kojoj smo pričali prošli put? Znači, prvi temelj svakih jama, nijama i svih naših pravila ponašanja da bi bili sretni je nenasilje. Znači, Satya mora sadržavati ahimsu, odnosno nenasilje, odnosno suosjećanje. Okay? Jer ako drugo živo biće pati, zato što si ti nešto rekao, to nije dobra ideja. Okay? I naravno da odmah ovdje krenemo u pitanja koliko često govorim da bi dokazao da sam ja u pravu, da sam ja pametniji, veći, bolji, a koliko često govorim da bi iskazao to suosjećanje i da bi zapravo izgradio bolji odnos sa drugim ljudima. Dakle, neke istine koje se ne govore, i ovdje ćemo se uvijek zapetljati u te neke naše ideje o istini, je primjer. Vidio si dečka svoje prijateljice s nekom drugom curom u gradu. Ne, to je uvijek primjer koji ljudi daju na ovim predavanjima. Ne znam zašto, valjda su ih vidjeli takve stvari. Da li to reći ili ne reći, jel tako? I tvoj prvi poriv je nazvati izgovorit gluposti, jel te, brdo vjetra iz tvoje perspektive. S druge strane, žena pati jako zbog toga što si ti to njoj rekao, jel tako? I sad si ti kažeš na to, je, ali to je istina. Jel' tako? To je točno jer ja sam to vidio. To je tvoja istina. Možda ona nikad to ne shvati i to možda nikada ne postane njena istina. I ona će biti mnogo sretnija bez te tvoje bljuvotine od istine. Ostalo, šta ti znaš šta oni tu rade zajedno? Jel' tako? Mislim, nikad ne možeš zapravo biti potpuno siguran, čak i u stvari koje vidiš. A pogotovo u stvari koje čuješ. Ali dobro. Dakle, brutalna iskrenost nije temeljena u suosjećanju, nije temeljena u ljubavi. Tough love, takozvani, to nije love. To nema veze s love. Ljubav ne može biti brutalna. Ljubav je ugodna, ljubav je suosjećanje. I tough love nije ljubav, to je možda edukacija, to je možda lekcija, to je lekcije obično nisu ugodne, ali kao budeš zahvalan na toj lekciji, to je sve ok, ali to nije ni istina, ni suosjećanje, ni satija kao takva. Okay. Kaže Churchill, kaže, gutanje ružnih riječi koje nismo izrekli nikad nikome nije nikad naštetilo stomaku, je li tako? I koliko puta dođeš doma nakon posla ili šta god i onda si misliš i žvačiš u svojoj glavi, ajme, rekao sam joj ovo i ono, ko zna, za početak, ko zna je to točno, jer ti nikad ne možeš biti siguran to, da je to stvarno točno što si ti izveo, ne, i što si ti izgovorio. I vrtiš i vrtiš i vrtiš te riječi po glavi, dakle one te uznemiruju. Ako si tračao nekoga, definitivno te to uznemirilo, jel tako? Na vrlo čudnim razinama te to uznemirilo. Zatim, laži koje govorimo sami sebi. Od toga ćemo se opet malo kasnije vratiti i ući malo dublje u to sve skupa. Mislim, dakle, za početak, svako naše iskustvo je obojano našim doživljajima, jel tako? I svaka stvar koja se uopće desi u našoj glavi, svaka misao koja se dogodi u našoj glavi je obojana našim iskustvom. Samim time, ona je isključivo subjektivno naša istina, nazovimo to tako, do trenutka kad se to promijeni.
Jel' tako? Mi mijenjamo svoje istine tijekom života. Jel' tako? Tu se možemo složiti. E. Svako toliko je nešto dobro, pa onda to dobro više nije dobro. Ne, postane nešto drugo. Tako da, sve ovo, cijeli taj razgovor koji sami sa sobom vodimo je rezultat godina navika naših razno raznih i sve te silne buke koja se događa oko nas i obrazaca ponašanja o kojima opet puno često pričamo ovdje, obrasci ponašanja i sve te stvari koje su na autopilotu. Ne? I u početku se ta naša satija čini kao jama koja je jako jasna. Jel' tako? Nemoj lagat. To bi bilo kao istina. Kao volim istinu, pošten sam, ne varam druge ljude i to sve skupa. To bi kao bila satija. Međutim, puno je tu suptilnijih stvari od ovih nekih to blatantnih, ono ne lažem, ne kradem, ne ubijam. Ne. I plus, dakle, taj ne lažem je opet dosta diskutabilan, jel te? Jer, kao što rekoh, sve što sam sa sobom već pričaš je već unaprijed obojano samim tobom, tako. A ti si posljedica svojih iskustava. Samim time, šta je to? Opet gomila nekih riječi koje imaju utemeljenje u čemu? U tvojoj prošlosti. Super! Wow! Ono, šta je istina? Nemam pojma. Šta sam ja? Nemam pojma. Ono, sklop obrazaca ponašanja i razmišljanja. Evo, to smo mi otprilike. Ne? I sama činjenica da Patanđali kaže moramo se učvrstiti u istini, jel' tako? Znači da smo tu labavi. Dakle, on je to zaključio prije puno godina, da tu nešto tu nije baš najčvršće, ne? I dakle, kad se sjetimo šta tijekom dana svašta izgovorimo, šta izgovorimo? Tračanja, neistine, bijele laži, takozvani, tome ćemo se malo poslije vratiti. Manipuliramo, omalovažavamo, prosuđujemo, osuđujemo, jel tako? Jer osim tračanja i ogovaranja ima još puno ružnih riječi koje mi tu svašta kažemo ljudima, ne? I pretjerivanja, znaš šta sam jučer vidjela, jela, namirisala, wow, jel tako? Svašta. Riječi su postale naše sredstvo za dokazivanje nekakve, nazovimo to, veličine u našoj glavi. I umjesto da budu sredstvo za baš to manifestiranje nekih stvari koje mi želimo u životu sebi priuštiti, one postaju nešto vrlo jeftino. Tako. I sarkazam, cinizam, arogancija, to je sve to dio naših dana. To je sve dio naše komunikacije. I zapravo sve to bi trebalo odmaknuti od sebe i ostati u onoj čistoći svojoj i naći tu satiju. I recimo ova vrlo kratka meditacija koju smo radili, sad to nije meditacija, to je koncentracija. Ovih par pitanja koje ste dobili, možemo ih kasnije ponoviti ako si ih želite zapisati. To su teška pitanja. Ne? Mi smo ih onako samo prošli, ne bili samo se skoncentrirali na temu. Ne? Ali koji su to trenuci kad je meni istinitost važnija od suosjećanja? Ajde stvarno jedan dan sjedite pa probate naći. Vidjet ćete se, uvijek ponavlja se isti motiv je tu negdje u podnožju toga svega. Ne? To zapravo što mi imamo trenutno je larpurlartizam. Blam, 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 blam. Riječi koje jako dobro zvuče. I satija dakle je puno dublja od toga da li ti govoriš istinu ili laž. Čak i da se odmaknemo od ovog pitanja šta je istina i šta je laž, sve ovo što smo sad naveli je nije ni jedno ni drugo, tako. Jer jedan trač actually stvarno može biti istinit. I ti ga možeš ispričati i on je i dalje istinit. Nisi to trebao napraviti, jel tako? Jer tebi to izaziva nemir. Jer si sad ispričao nešto nekome, kužiš, i mislit ćeš dalje o tome. Kako sam, jesam li baš trebao njoj to reći, jer mislim ona će to prenijeti dalje. Joj, ko zna da li će ovaj to saznat, bla, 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 bla. Još riječi. Još puno riječi u našoj glavi. Što se tiče ovih bijelih laži, bijelih laži, to je isto tako jedan super eufemizam, jel tako? Bijele laži. To su laži, točka. Ono,
Znaš, mama, spavala sam kod prijateljice, a ti vani tulumarila cijelu noć, jel' tako? Šta, jer kao to je njoj lakše za čut, jel' tako? Mislim, valjda je, vjerojatno je. Mislim, za početak istina kad tad dođe na vidjelo, ako je bitna. I to pogotovo na najčudnije moguće načine, oni kojima si rekao nešto tako, saznaju to na nevjerojatne načine i ti to znaš. Znaš to iz iskustva i znaš to od kad si bio mali. Su ti se takve stvari događale. I jednostavno, gle, bijela laž je zapravo loša za koga? Za tebe. Da. Jer ti znaš da si lago i kao to je bilo kao nježno, ali zapravo se to te ždere, to te nagrizate. Zašto to radiš? To motivacije ćemo opet doći Maricu kasnije. Ne? Jer ono što je jako zanimljivo je da se vrlo često neke stvari obistine, jel tako? I mislim, postoji ona, nije to ni narodna poslovica, ali kao, neću to izreći da se ne bi urekao. Jel tako? Da to ne bi postala kletva, jel te? I mislim, desiti se, primijetite ako budete dovoljno pomni u tom trenutku. Ja primjećujem to stalno, ne? Primjećujem da, na primjer, kasnim i sad znam već da kasnim. I sad bi trebalo javiti da kasnim, jel te? Bilo bi najzgodnije kad bi neki vanjski element bio zaslužan za to što ja kasnim, da ne budem ja kriva ipak za to, jel te? I onda šta, ja živim preko pruge, ne, i stvarno je ta pruga vrlo često zatvorena, i aj, super, i već razmišljam unaprijed, ako zakasnim, reći ću da je pruga bila zatvorena, pa kao to nije moja greška, jel te? Šta se desi? To se stvarno dogodi, ta pruga bude zatvorena, i ja žurim ko budala i kasnim 15 minuta, i umjesto da nazovem i tamo kažem, gle, sorry, kasnim, kužiš, i nema uopće šta će mi izgovor za to šta kasnim, okej je. Ono, ne, ja čekam živčana na pruzi i misli si kako sam glupa. Nisam morala napraviti taj mentalni obrazac, ono, desit će mi se to da kasnim zbog pruge, jer gle, i sad kasnim zbog pruge. Iako ne bi inače, ne? Tako da, riječi se manifestiraju na najzanimljivije moguće načine. I samo zbog toga što se ne manifestiraju uvijek i sve, mi imamo dojam kao da je to onako, kao, nije baš to točno. Međutim, ja, svi vaši primjeri će vam reći takve stvari kad o njima razmislite. Ne? Ili još jedna, ova mi je još bolji primjer. Nemam vremena. Nemam vremena za nešto. I sad to je izgovor za šta god, za ljeno, za nešto što mi se ne da, za ljudi koji vam se ne sviđaju, nešto, nemam vremena za vježbat, za čitat, za meditirat. Nemam vremena za meditirat nikad. Nemam vremena za meditirat. To je ono. I šta se onda dogodi? Da doista u jednom trenutku, ako dovoljno puta to ponoviš, imaš osjećaj da trčiš stalno negdje, iako to uopće nije točno, nego ti u svojoj glavi sam sebe hvataš za rep. I nemaš vremena. I to ti se manifestiralo na mentalnom nivou, ne nužno na fizičkom. Znate i sami da ima onih dana kad čini ti se da nemaš vremena, jel tako? I mislim, nemaš kad pobrojiš sve svoje obaveze, definitivno nemaš. Ali nije ni ideja da u jednom danu obaviš sve svoje obaveze. Tako. I uvijek možeš imati taj izgovor, nemam vremena. Ne? Međutim, on u jednom trenutku postane istina i ti si onda u jednom ozbiljnom problemu jer stvarno nemaš vremena za sve to što si naumio. Ne? Ima još isto zanimljiva stvar kad pričamo o svojoj prošlosti. Ali tako? Pričati o svojoj prošlosti, mi pričamo opet, to je prošlo kroz filter našeg subjekta, ali tako? Dakle, ta priča je postala odavno subjektivna. I šta duže vremena prolazi, ta je priča sve subjektivnija i subjektivnija. Zapravo nema puno veze više s onim što se dogodilo nekad davno prije. Mijenjaš nešto što se dogodilo u tvojoj glavi, mijenjaš samoga sebe s time. I ponekad to ne radiš na najbolji mogući način, jel' tako? Ponekad zapravo sam sebe dezintegriraš, okej? Okay? Jer općenito kad lažeš ili kad to pričaš gluposti, la la la, kad časkaš, znači imate onaj takozvani neobavezni razgovor, jel' te? To je isto jedno verbalno gubljenje energije, recimo to tako. I
ti u tome svemu zapravo doslovno rasipaš pranu iz svojeg bića, životnu energiju rasipaš i doslovno se dezintegriraš. Znači, ti kad si integriran, jel te, kad imaš taj neki postojani oblik, ne, ti znaš ko si ti, znaš kako ćeš se ponašati. Međutim, svi znate one trenutke kad si dezintegriran, kad se nisi centrirao, kad si otišao na drugi kraj svijeta i sad si u jet lagu, gle, prana ti je svugdje. Na sličan način djeluje laž, na sličan način djeluje trač. Ovo što smo malo prije pričali, dođeš doma nakon što si otračao nekog, dobro si ga onako oprao, i onda si razmišljaš o tome. I šta radiš? Gubiš pranu, gubiš energiju. Sam svoju energiju žvačeš i uništavaš, jel tako? Samog sebe dezintegriraš. I općenito imati integritet je jedan dio, sat je biti dosljedan u tim nekim stvarima. Tako da, ako ono što si izrekao nije u skladu sa tvojim emocijama, ti doslovno gubiš integritet. I toga ljudi nisu svjesni i općenito nisu svjesni tog gubitka energije, gubitka trošenja. Mi se užasno puno trošimo na sve te neke buke koje su oko nas. Inače, riječ kao takva je vibracija. Tako. To svi znamo. Zvuk kao takav je vibracija. I imate onu od Nikole Tesle. Ako želiš shvatiti svemir, razmišljaj o energiji, frekvenciji, vibraciji. I dakle, mi smo također vibracija. Cijeli naš manifestirani svemir je vibracija. I cijeli materijalni svijet je vibracija, odnosno energija koja vibrira na određenoj frekvenciji. I dakle, svemir kao takav je jedno veliko energetsko polje. I sve ovo što mi doživljavamo kao materijalno, to je vibracija koja je na određenoj gustoći i tako dalje. Da sad nećemo ulaziti u fiziku. Tu ima sposobnijih od mene za fiziku. Samim time, znači zvuk, znači riječ, nije vjetar, nego vibracija. Vibracija je dio svega ovoga što mi ovdje poznajemo. I možda riječ ne možemo namirisati, opipati, okusiti ili dotaknuti, ali mislim ne možemo ni glazbu omirisati, dotaknuti, a opet možemo njoj puno uživati ili nje mrziti svaku sekundu. To je isto okej. Okay. Od nje dobiti jako puno emocija, prožeti svoje biće glazbom. To sve mi razumijemo kad pričamo o tome. Ne? Tako da, riječ kao vibracija je posljedica čega? Znači, kako se dogodi ta riječ koju mi izvedemo van? Ona je posljedica misli, jel' tako? Svi znamo da postaješ ono što misliš, jel' tako? Samim time ta riječ više nije bez veze, jel' da? Ona je dio tvojeg mentalnog procesa. Prošli put smo puno pričali o mentalnom procesu, ne? I u krajnjoj liniji, dakle, ti znaš da manifestiraš svoje misli. Zašto misliš da ne manifestiraš svoje riječi? Kad je to čak i očiglednije ponekad, tipa vlaka i kašnjenja i nemam vremena i takvih stvari. Je li tako? Inače, samo da se vratim na vibraciju, imate u Upanišadama, imate onu famoznu Om, znači Om kojeg mi svako toliko, mi isto pjevamo tu, Om je zvuk svemira, recimo to tako. I u Upanišadama stoji da Om je cijeli svemir. Dakle, Upanišade kao takve znate šta jesu. To su drevni tekstovi, nastali odavno, jako mudri i sjajni, treba to čitati. U krajnjoj liniji, ako nećemo uzeti Upanišade, možemo uzeti Bibliju koja kaže u početku bijaše riječ i riječ bijaše od Boga i riječ bijaše Bog. Okay? Znači, te dvije stvari su dosta slične. Om i Biblija i Upanišade i to su, mislim, gle, uvijek je sve. Uvijek mi dođemo na istu točku. Svi uvijek sve bitne filozofije pričaju jedno te istoj stvari. I sad, da se još samo vratim ovoj vibraciji, dakle, riječ kao vibracija, zvuk kao vibracija. Mislim, mi imamo mantre za koje svi znamo da su izuzetno moćne. I sad, okej, one su moćne zato što su na sanskritu. Sanskrit je konceptualni jezik koji drugačije malo
manifestira stvarnost, jel te, malo pametnije, malo bolje. I mantra kao takva djeluje na staničnoj razini, na naše tijelo, na prostor i na sve živo. Ali kad idemo to gledati, dakle, ljudi se liječe mantrom, jel tako? Mantra utječe na tvoje psihološko stanje onako žestoko, ne? I mislim, čak postoji mantra koja baš konkretno priča o ovom svemu, a to je Asatoma mantra, koja se mantra svaki dan i koja kaže izvedi nas iz mraka u svjetlo, iz besmrtnosti, iz smrtnosti u besmrtnost. Tako da, mantre kao takve su, znači, nastale na temelju toga da vibracija utječe na tebe na toj staničnoj razini. I sad, riječi kao takve također utječu na tebe, ne na ovaj način zato što ne pričamo sanskrit, niti jedan od ovih jezika koji je takav, na taj način konceptualan. Navodno i staroslavenski, by the way, isto tako konceptualan. Ali utječu mentalno, kroz mentalni proces. Inače, najbolja vježba, odnosno najbolje čišćenje naše buke, općenito, i buke koju proizvodimo i buke koju proizvodimo unutar sebe, vam je terapija tišinom. Obično čini ti se da provesti jedan dan u tišini, najprije nemoguće, jel te, pogotovo ženi koja mora izgovoriti 8000 riječi, terapija tišinom u smislu da ti dođeš i šutiš i da doista šutiš 24 sata, 3 dana, koliko je dana. Ima onih povlačenja gdje se šuti po 40 dana. To još nismo probali. To je ono što te zapravo najviše čisti u tom smislu govora, zvuka, komunikacije, riječi. I na prvu ti se čini da je to suludo, jer kao iću tamo šutiću i onda će, jel te, početi u mojoj glavi buka, jer ne mogu je ispustiti van. Ako je ne mogu ispustiti van, ona će ostati unutra. Međutim, neće, ona će jedno vrijeme biti unutra i onda će se polako to sve skupa smiriti. Postoji jako dobar razlog zašto mudraci žive u tišini. I na planini, u pećini i tako dalje, gdje nema toliko buke. Jer buka narušava ozbiljno tvoj mentalni proces. I sad, kad je to buka za koju ti je jasno, jer živiš kraj pruge pa svako toliko prođe vlak, to ti je jasno. Međutim, kad si ti u bircu i oko tebe hrpa ljudi priča, to je strahovita buka i ti dođeš doma jako umoran od toga, ste primijetili to. Dođeš doma izuzetno umoran od buke, čega, glasova, riječi, koje za tebe nisu imale nikakvog smisla, ni svrhe, ni ničeg. Čak šta više, možda si čuo nešto što nisi trebao čuti uopće. Ono. Tako da, evo, najbolji put do satje vam je mauna. Mauna znači tišina. I ako budete imali prilike, možete probati provesti neko vrijeme u potpunoj tišini. To znači nema muzike, nema vanjskih... Kad kažemo tišina, to znači nema kompjutera, nema televizije, nema radija, nema ništa od toga, nego je tišina. I od riječi i od svega drugog. Ne. Tako da evo, sad smo došli do ove točke kad smo shvatili tako, da satija kao... Ta kontrola, disciplina i sve ostalo je puno, puno više od nelaganja i govorenja istine, pogotovo govorenja istine. Satija je zapravo svakodnevna praksa u kojoj se ti želiš ujediniti sa onim centralnim sobom. Okay? I sad možemo mi to nazvati sebstvo, ultimatna svijest, ovo ono. Ali zapravo to je ona srž života koju smo danas opet malo takli dok smo meditirali. To je onaj život koji kola u tebi, to je ta neuništiva energija o kojoj svi pričamo. Ne? I kad ti zapravo ujediniš sve te riječi sa tim svojim centralnim, tom svojom centralnom osobinom, temeljnom osobinom, tek tada možemo početi uopće pričati o sati. To znači opet svakodnevna praksa, sorry. Uvijek je svakodnevna praksa, nikad nije ono, ja sam sad to čuo i onda sad ću ja to primijeniti, ono, jer evo, sve mi je jasno. Šta znači svakodnevna praksa?
Najprije to tražiš da napraviš šta? Da usporiš, je li tako? Kako ćeš usporiti? Svi znamo kako i niko to ne želi ni izreći. Meditacija, prokleta meditacija, šta je stalo mora sjediti u meditaciji. Naravno da ćeš u meditaciji istražiti te misli koje se javljaju, je li tako? Misli koje se javljaju, javljaju se također u obliku riječi, je li tako? Ti sam sa sobom konstantno čavrljaš. Imaš neprekinuti razgovor sam sa sobom. Ne. To nije ni monolog, to doslovno zna biti razgovor. Pa ja on, pa ja on, pa ja on. Tako da, kad istražiš taj razgovor i istražiš što doista misliš, to te dosta iznenadi. Dosta. Ponekad pozitivno, a ponekad negativno, uopće nije važno. Ono što je važno je da nisi svjestan. Uopće. Buka, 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 buka i samo se pustiš toj buki i ideš, kasniš, nemaš vremena. I sve ti se događa odjednom. Također, svakodnevna praksa o kojoj smo malo prije spomenuli, znači preuzeti odgovornost za to što se zbiva u tvojoj glavi. To nije lako. To nije lako zato što preuzeti odgovornost za sve te nasrtaje riječi koje se događaju je dosta, trebaš imati puno snage za to. A mi svi mislimo da nismo dovoljno jaki da bi tako nešto preuzeli odgovornost. Mala mini digresija. Pred puno godina sam pročitala jednu knjigu iz NLP-a. NLP je neurolingvističko programiranje. I tamo je pisalo da si ti 100% odgovoran za svaki svoj razgovor. I sad, kao, da ono 100% nisi, ne, kako 150, ja sam odgovoran 50%, jel tako, za svaki svoj, ja je pola-pola, ne? Ne. I sjećam se kako me frapirala ta ideja, čovječe, stvarno. I onda tek sjedneš i shvatiš kako si bio glup, jer nisi uopće shvaćao da ti imaš punu kontrolu nad svakim razgovorom kojeg odradiš. Tako? I posljedicama tog razgovora također. Posljedice su prava stvar. Ali činjenica je da ti ideš okolo i misliš da nemaš odgovornost i opet misliš da si jadni mali pojedinac koji ne može ništa promijeniti, jel te? Umjesto da shvatiš da imaš punu odgovornost za sve što radiš i misliš i govoriš. I to je teško to primiti. I onda kad kreneš tako pun dojmova kao imam 100% odgovornosti za svaki svoj razgovor i svaki svoj odnos i sve t. I onda počneš promatrati svoje razgovore malo sa distance. I onda opet shvatiš koliko si tu zapravo i napravio kompromisa i nisi rekao možda ono što si htio i na kraju nisi ni dobio ono što si htio od tog razgovora, nije li tako? Vrlo često, ali da bi shvatio to moraš imati taj odmak kojeg dobiješ meditacijom. sorry. tako da evo, također Satya, sad da se vratimo našoj temi nakon digresije, Satya ne znači, jel te, reći svima sve. To smo shvatili. Općenito, Satya ne znači pričati puno. Satya, jednom kad shvatiš Satyu, dosta manje pričaš nego prije. Ali, mislim, imate hrpu tih kvazi mudrih pričica iz razno raznih tradicija o tome kako nije pametno uvijek ni govoriti istinu. Mislim, postoji načini kako da ti izbjegneš izgovoriti to nešto. Ne? I onda imate banalne primjere tipa neki svetac je živio u nekoj pećini i onda je kraj njega protrčao neki čovjek u panici. I on je to naravno vidio i vidio da je ovaj pobjeg u šumu. I nakon toga su došli neki razbojnici i pitali su tog sveca tamo koji je, jel te, utemeljen u iskrenosti, tako ćemo to nazvati, di je ovaj uspaničan koji je prošao malo prije i on je rekao, a evo ga tamo u šumi. To nije Satya, jel tako? To ne sadrži nenasilje, jel tako? To ne sadrži promišljanje o svojim riječima i rečenicama i mislima. Ne, to je samo blatantno izgovaranje kvazi istine. U ovom slučaju nebitno, istine nije važno.
Dakle, Satya bi bila šta? Da je on šutio, je li tako? To bi bila Satya, mislim. I treba shvatiti, dakle, mi smo navikli u novom našem društvu da je tišina neugodna. Mislim, zašto je tišina neugodna? S druge strane, kad si blizak sa ljudima i imaš bliske prijatelje, tišina je jako ugodna, je li tako? Tišina je divna kad si s nekim ko ti je jako, jako blizak. Ali kad je neki stranac tu, onda moramo napuniti prostor sa brdo riječi. To je samo stvar navike, to je samo stvar obrazaca ponašanja. To je samo stvar toga da si ti nesiguran zapravo, je li tako? I onda misliš da ćeš sa brdo riječi riješiti taj problem. Mislim, nećeš, samo ćeš se obično dovesti u još goru situaciju. Ali nije ni važno. Ono što je važno je, tišina ne bi trebala biti neugodna. Tišina je ponekad upravo ono što treba biti, jer Satya podrazumijeva, dakle, da ti u svakom trenutku izgovoriš ili napraviš nešto što je najbolje za tog nekog drugog i tebe. I ponekad je to tišina. Također, dakle, ta naša naizgled jednostavna jama, za koju smo već više puta zaključili da nije jednostavna, razmatra i pitanje šta znači biti iskren prema samome sebi. Šta to znači za tebe biti iskren prema samome sebi? Jako puno stvari. Mislim, ti se ujutro digneš i staneš ispred ogledala i već krene. Imam ovo, nemam ono. A vidim, moram se okupati, a vidim, moram se ofarbati, a vidim i boru. Jel' tako? 100 stvari krene o sebi, o sebi, o sebi. I zapravo, jako plitko mi razmišljamo o sebi. Jer... ono što, u što bi trebali gledati je motivacija iza tih riječi, općenito iza svake riječi, ne samo vezanu za sebe, ali motivacija koja stoji iza tog konstantnog razgovora, ti je ni ne znaš, jel tako? Nemaš pojma zašto ti sam sa sobom pričaš na takav način. Nije li to suludo? Sorry. A dakle, živiš u ovom tijelu, u ovom umu i u ovom mozgu već 30-50 whatever godina i ne znaš svoju motivaciju. Ni za djela, ni za misli, ni za riječi. E sad. Također, samo da se još vratim na onaj izgovaranje stvari. Dakle, mi imamo strašnu potrebu izgovoriti nešto za što mislimo da je točno, je li tako? Šta bi bila motivacija za to? Ovo je lagano pitanje. Šta je motivacija za to da izgovoriš nešto što mislite? Da pokažemo da znamo. Da pokažemo da znamo, da sve nam je jasno, je li tako? Da smo šta? Da smo veliki i jaki jer znamo i bolji smo od drugih. E. Može nekom koristiti. Često. Kada da, onda da. Kada da, onda je to sjajna motivacija. Kad je ta motivacija iz bilo koje vrste ljubavi, onda je to super. Međutim, ono što Ine sad tu, na što je ona mislila, nije to. Nisi, to je ono iz škole, da. Mene, ja. Dakle, to, ideš okolo i praviš se pametan, je li tako? I kad to uvidiš, ponekad dobro, ponekad si zadovoljan sam sa sobom, ne? Pogotovo u pubertetu, kad ideš okolo i svima govoriš šta misliš o svima i o svemu, ne? Ali to je, mislim da se razumije, to je čisto nasilje, to je pubertetsko izražavanje samoga sebe, ne? To je sve zato što u tom trenutku ego pokušava izgraditi samoga sebe i onda samim time, jel te, pokušavaš i kroz te načine doći do neke slike o samom sebi. To je odrastanje i to nije. Dokazivanje pameti je opet šta? Izraz nesigurnosti, odnosno tog istog ega koji pokušava na bilo koji način, jer to je njegov zadatak, dakle zadatak ega je da ti živiš u ovom materijalnom svijetu, jel te? I da budeš najpametniji iz njegove perspektive. Zadatak ega je da ti imaš jasnu viziju ovog ja sam ovo tijelo, to je njegov zadatak. Ne.
I ti kroz te svoje manipulacije, jel te, i ja sam bolji, i pitaj mene, i ja znam, i ja ću tebi sad reći sve što ja mislim, i ja sam najpametniji, ti zapravo hraniš taj svoj ego. E sad, kad on nije nahranjen, to je u redu, donekle, bar možda, ono, međutim, on je dosta nahranjen još od kad smo bili mali uglavnom, ne. Tako da, hranjenje ega dodatno sa tim pametovanjima je malo bedasto, zato što ego ima tu taj zadatak također da te odvoji od tog sebstva od kojeg smo počeli. Ne? Od te sreće od koje smo počeli, od joge. Dakle, ego ima zadatak da tebe, da ti sam sebe smatraš pojedincem, individuom. Jel te? To je ego. I to je okej, kao što smo prošli put pričali malo ego, ego je skroz u redu, ali ego nije primarna tvoja misija da njeguješ ego. Ne. Primarna tvoja misija, dobro sad kako čija, bi bila da istražiš sebe za početak. Jel te? Dobio si ovo sjajno tijelo i dobio si lude mogućnosti svog uma, svojih riječi, da manifestiraš ovu stvarnost. Jel tako? To je tvoj zadatak, iz moje perspektive gledano, da istražiš taj fenomen materijalnog, wow, vidi šta sve imamo, zanimljivo, skroz, jel tako? Tako da, svaka, opet, manipulacija riječima, svaka laž, svaki trač te vraća u ego, odnosno odvaja te od te slike jedinstva, ne, sa sebstvom, sa svime, harmonije, balansa sa svemirom. E sad, sjećate se šta znači riječ yoga? Tako, yoga ujediniti, napraviti cjelovitim sa svime oko sebe, napraviti nešto da bude u harmoniji, to je yoga. Ego bi bio suprotan jogi u smislu da ego te odvaja od te cjeline. To je to. Znači uvijek kad ti brbljaš, to radi tvoj ego. Pa sad ti vidi šta ćeš s time, ne? I uvijek kad imaš to ogovaranje, tračanje, ti si bolji zato što ona je debela, nesposobna, bla, bla, šta god već da ona jest, jel te? To je verbalno nasilje. I šta je uzrok nasilja? To smo zapamtili od prošli put. Nemoć. Nemoć, zavist, nesigurnost, jad, osjećaj manje vrijednosti, jel tako? I sad kad se sjetiš, kad imaš poriv da dobro otračaš, jel tako? Kad si zavidan i ljubomoran i zločkast, jel tako? Budeš zločkast jer I mislim da se razumijemo, taj drugi koji tome ti pričaš, on to zna. On zna da si ti zavidan i ljubomoran i da to pričaš isključivo iz tog razloga. Mislim, mi svi znamo s vrlo suptilnoj razini šta je točno, šta nije i šta je zapravo temelj nečega i motivacija nečega. I sad, samo je na nama što smo mi utopljeni tu u buku, pa onda ponekad samo jednostavno prođemo kroz to i uopće nije važno. Ali zapravo, tvoj sugovornik je svjestan između redaka da si ti jadni mali nesiguran ako pričaš ružne stvari o drugim ljudima. Ne. To je svima jasno. I postaješ mali i jadan dok pričaš i ti se osjećaš malen i jadan dok pričaš loše o drugome, zar ne? Nije li to interesantno? I dalje to radiš. I dalje to radiš. Tu postoji baš neki gušt jer ja sam veći. Ego. Kontrole, više treba kontrole. Jer dakle to, mi točno znamo koja je motivacija za taj trač. I tu nema pitanja o tome. I kaže vam Buda, čim osjetimo ljutnju, zavist ili ljubomoru, prestajemo stremiti ka istini i počinjemo stremiti ka svojim interesima. Je li tako? Ti kažeš, wow, vidi, stvarno je. Je. Ono što bi bilo zgodno, ako hoćete mentalnu vježbu, je da kad se nađete u takvoj nekoj situaciji da krenete, ne morate čak nekome to izgovoriti, dovoljno da već mislite o tome, trač, ogovaranje, manipuliranje, šta god, od ovih verbalnog nasilja, zapitajte se šta time dobivam. Šta time dobivam? I onda kad riješite to pitanje, zapitajte se šta time gubim.
Jer dobit ćete jako zanimljive odgovore, ja opet o sebi. Znači uvijek, uvijek mi ovdje pričamo o upoznavanju sebe, upoznavanju tog materijalnog, super, super stvari materijalne koja nam se dogodila. Ne? I tog našeg ludog mozga koji, za koji nam se stalno čini da nije pod našom kontrolom, zato što gubimo kontrolu, konstantno ne znamo voziti taj, to tijelo, ne znamo ga, ne znamo upravljati s njime. Ne? Jer, šta, opet imamo puno buke, imamo 150 milijuna izgovora. Ne? I, ima još jedna pametna, pazi ovo. Kaže Sai Baba, Sai Baba. Prije nego što progovoriš, zapitaj se, je li ljubazno? Ok, to ti je jasno. Je li neophodno? To je jako zanimljivo. Tako često pričamo stvari koje uopće nisu bitne, jel te? Je li iskreno, ok, tu sad ima dilema raznih, unapređuje li tišinu? E, na taj unapređuje li tišinu ja svaki put odvalim, jer stvarno, stvarno, jako dobro pitanje, jel te? E sad, imam još jednu digresiju, sorry. Danas je dan od digresija. Što se tiče unapređenja tišine, kontrole uma i tako dalje. Bio je jedan super filmić. Nemam sad tu tablu da vam nacrtam. Na YouTube-u mogu vam ga poslati. To je neki Arab radio. Napravio je mali crtić. I onda je nacrtao frajera sa onom maramom i sa svime, bradom velikom i to. I kaže kako ide mentalni proces kod muškarca. I verbalni i mentalni. I onda je tamo onako nacrtao glavu i onda je tu mozak i onda je tu napravio ovako fleku, kaže, ok, muškarac prvo misli, onda tu su mu usta i onda vrlilir i onda kaže, jel te? Što bi mi rekli svi kao ono, pa da, to je kao neki mentalni proces. Žena, ne nacrta ženu, bez kose i toga sve, no? I onda je nacrta ovako nekako vrlilir ispred usta, a korak broj dva je brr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 
ne znam za muškarce, ali nama ženama se to desi da najprije čujemo svoje riječi, a onda tek ta riječ uđe u mentalni proces. I od kad sam vidjela taj film, taj film je bio presmiješan jer je točno, ima tako puno primjera koji su meni, za mene osobno, točni. Gdje ja najprije čujem to što sam rekla, kaže jen, i onda počnem o tom svemu misliti. Tako da, ono, mi uopće ne razumijemo naš verbalni proces. To je bio moj zaključak nakon gledanja tog filma i nakon toga se trudim, to bude u drugom smjeru, ali često nije, često nije. E sad, ono što je tu zanimljivo je primijetiti, naravno, kad jeste i kad nije. I općenito vam je jako zanimljivo i sve jame će vas voditi u to pomnost, u to primjećivanje. Znači, primijeti kad je to tako. Kad iz svojih usta nešto izlazi, da ti čuješ to. Ponekad je strašno pametno. Ponekad ti se čini da je dobro si to odradio. Uopće nisi o tome razmišljao. Tako da, pomnost kao takva, koju opet dobivaš, naravno, meditacijom, ničim drugom, je izuzetno važna, zato što ti opet daje ti uvid u to kako se ponašaš i možeš povezati kad se događaju takve neke stvari i možeš se početi puno bolje kontrolirati. Ne? To je cijela ideja te pomnosti o kojoj se puno priča. Ne? Također, dakle, posljedice naših riječi su nama dosta onako izvan tog našeg mentalnog plana. Posljedice naših riječi su di, nema ih, jer nisu tu i sad, jel tako? Nego posljedice naših riječi će se dogoditi nekad kasnije kod nekog drugog ili kod nas. Ali mi zapravo uopće ne razmišljamo o posljedicama. Nije li to zanimljivo da uopće ne ubacimo taj dio u svoj mentalni proces? Nego blablabla i ništa. Tako da,
nije čudno da idemo okolo i štetimo ljudima, jel te, naštećujemo na sve moguće načine, jer zapravo uopće nismo svjesni niti procesa, niti posljedice, niti manifestiranja toga svega što mi govorimo. Ne. Hoćete pauzu?